Domaća kvaliteta se uvijek cijeni, a to su dokazali danas dodijeljeni certifikati proizvodi hrvatskog seljaka. Podijeljeno ih je 78 što zadovoljava interese kako proizvođača, tako i kupaca. Ovim certifikatom proizvodi hrvatskog seljaka, kojima zapravo želimo istaknuti ona poljoprivredna gospodarstva koja proizvode na lokalnoj razini, na razini Slavonije i Baranje svoje proizvode i svoje proizvode plasiraju upravo ovdje na osječkim tržnicama. Doprinosimo tome da skraćujemo takozvane kratke opskrbne lance kojima ubrzavamo dolazak do naših sugrađana kvalitetne hrane i ono što kažemo po načelu od polja do stola. Certifikati se ističu na vidljivom mjestu iznad klupa i na taj način olakšavaju kupcima prepoznati kvalitetne i svježe proizvode. Proizvodnjom se bavimo od 2002. godine, aktivno ovdje na tržnici od 2016. i certifikat mi je u početku pomogao mi je dosta, jer i drugi kupci koji nisu moji stalni kupci uvijek zastanu i pročitaju certifikat, vide da sam proizvođač domaće voće i povrća i rado stanu i ispitaju odakle sam, šta sam i rado kupe. Znači da je roba domaća, a to se ljudi uvjere, pa često i vaša televizija i ostale su bile kod mene kući snimale šta proizvodim, tako da je to. Zna se šta ima, šta nema. Certifikate o zajamčenom porijeklu poljoprivrednih proizvoda se provodi već 16 godina zaredom, a certifikati se mogu obnoviti svake godine. Početkom nekako ožujka osnujemo povjerenstvo koje obilazi poljoprivredne površine, znači svih onih koji su zainteresirani da budu u sklopu tog projekta. Obiđemo njihove poljoprivredne površine, provjerimo njihove nasade, da li su oni zaista zasadili to voće i povrće. I ako ispunjavaju sve uvjete, tada znači postaju dio certificirane seljačke tržnice. Meni je ovo 7. i 8. certifikat po redu. Uvijek sam zadovoljio sve kriterije i postao sam nekako prepoznatljiv kao proizvođač voća i povrća. I preko certifikata vrlo često stječem nove kupce. Certifikat je dodijeljen i Jagodi, koja je ujedno i najstarija prodavačica na osječkoj tržnici. Sa 42 godine staža prodaje svojih domaćih proizvoda, zbog čega je simbolično oslobođena plaćanja najma. Žao mi je što već obnemoćavam, da više ne mogu, imam tu zbiljmo oko sebe zlatne ljude i mušterije sve svoje i imamo svoju robu, vidi. Žao mi je što dolazim kraju, ali tako mora biti. Izvrsnost domaćih proizvoda na području Slavonije i Baranje je još jednom potvrđena, te kupci mogu biti sigurni da se na tržnici prodaje lokalno uzgojeni svježi poljoprivredni proizvodi.